U sklopu akcije Volim Petrinju za ljepšu Hrvatsku, koja se već tradicionalno održava u sklopu proslave Lovrenčeva, dodijeljena su priznanja turističke zajednice grada Petrinje. Tijekom mjeseca lipnja povjerenstvo ocjenjivalo najljepše okućnice i vrtne detalje, povrtnjake, javne objekte, izloge i poslovne objekte, turističke ponude i zanimljivosti kao i turističke objekte. Povjerenstvo u sastavu Nina Panjan, Maja Damjanović i Antun Petračić Toto izabrali su najljepše okućnice, vrtne detalje, povrtnjake i javne objekte, dok je drugo povjerenstvo u sastavu Maja Damjanović, Ivanka Drža i Mario Gršić ocjenjivala najljepše izloge interijere poslovnih objekata, turističke objekte te turističku ponudu i zanimljivost. Ove godine dodijeljeno ukupno 26 priznanja i 4 zahvalnice, a iste uručila Ivanka Držaj, direktorica turističke zajednice grada Petrinje, koja je istaknula kako je zadovoljna ovogodišnjom akcijom Volim Petrinju za ljepšu Hrvatsku. Ova akcija bila je drugačija iz samog razloga što imamo pojavu pandemije, tako da nismo ove godine išli u obilazak okućnica na području grada, već smo primali prijave online, tako da su nam naši sugrađani slali svoje prijave s opisom i isto tako s brojnim fotografijama, pa je na temelju toga povjerenstvo odlučivalo i biralo najljepše i najzaslužnije naravno, a zadovoljna sam itekako, budući je evo daleko veći odaziv nego prethodnih par godina, što pokazuje da je našim sugrađanima izuzetno važno kako naš grad izgleda, važno im je da se primijeti da i oni doprinose izgledu, unapređenju, uljepšavanju i naravno da svi živimo ovu destinaciju, svi živimo ovaj grad, svi smo radosni ako je naše okružje bogatije, ljepše, čišće, oplemenjeno raznim ukrasnim drvećem, cvijećem i tako dalje. I naravno da ova akcija koja je opstala evo od 1996. godine ima apsolutno svoj, ajmo reći, razlog da je i dalje provodimo, i to je jedna interakcija između turističke zajednice i dionika, i sinergija može donijeti boljitak za cjelokupni razvoj našeg grada. Sve prisutne pozdravila i zamjenica petrinjskog gradonačelnika doktorica Viktorija Kaleb. Včera smo imali dodjelu priznanja najboljim uređivačima svojih okućnica, najljepšim izlozima, objektima. Bilo je stvarno razno raznih priznanja i uistinu Petrinja pokazuje da neke koristi možda korona čak i donosi u ovoj godini. Ljudi su se okrenuli vrtovima, uređenju svoje okućnice, ima ih puno više nego prošle godine. To moram priznati iz vlastitog iskustva. Moj vrt nije bio u ovom natjecanju, u uskoj konkurenciji, ali odličan. I to po prvi put moram priznati da ga ipak puno više uređuje moj suprug, ja uglavnom guštam u plodovima vrta. Ovo što smo večeras vidjeli je uistinu divno, vidjeli smo jednu dobru turističku ponudu, odlične objekte, odlično uređene, smještajne objekte. Vidjeli smo jednu dobru sinergiju domaće hrane i izlaganja u domaćim objektima, što je odlično. Podržavam i dalje. A još interesantno da su među svim tim ljudima koji su divno uredili svoje vrtove, ljudi najrazličitijih profila i zanimanja, od naših svećenika, župnika sa dva mjesta, kolege koji je na kirurgiji, bivših profesora, umirovljenih, učiteljica, do domaćica, kuhara, frizera, dakle lepeza svih mogućih zvanja okupljena oko prirode. To mi se jako sviđa, evo taj povratak prirodi. U maloj dvorani Petrinjskog hrvatskog doma u sklopu programa u glazbenom dijelu nastupio je sisački vokalni ansambl Lipe. Yeah.